S nami ste vi pričali kad sa djecom vezano za školu i to. I on me ređi pita, sad ispituje me, što te interesuje? Da, kako si ti imao ocjene u školi? Ocjene, sine. Razumiješ li su u kola, sine? Razumijem. U golfove. Razumijem. Sad ću ti pokazat ovu sliku Pavića kakve su mi ocjene bilo. I kakve su mi ocjene? Meni čuta tata što samo umiješ da vice ne pričaš. Evo bek. Dragane! Rajka! Jebote otac, upišak su gaće!